Sandra Perković sutra će loviti svoju 10. pobjedu na Hanžekovićevom memorijalu, a jedna od glavnih konkurentica bit će olimpijska pobjednica Valerija Olman. Lijepo će biti vrijeme na stadionu u Savu, što sam primijetila nakon dugo godina. Mislim da će na bacačima kugle također biti jako lijepo vrijeme, tako da se mogu očekivati divni rezultati. A što se tiče dvoboja Alman i mene, mislim da ste nas gledali u zadnjih nekoliko natjecanja, da smo se jedan drugu dobro prepetavali. Ja se nadam da ću sutra pokušati i želim iskoristiti prednost domaćeg terena i ostaviti titulu kraljice bacanja diska u Hrvatskoj. Sandra je komentirala i svoju formu. Kaže kako ju je tempirala prema olimpijskim igrama. Nažalost, na olimpijskim igrama dogodio mi se pek gdje nisam mogla pokazati koliko zaista vrijedim. Također, cijelu ovu sezonu borim se sa povredom koju pokušam sanirati, ali jednostavno sezona je prenaporna i previše smo ulagali, očekivali sami od sebe da bi ju mogli samo tako riješiti. A kako je sezona krenula prema kraju, tako su treninzi sve lakši, tako je manje opterećenje na tu moju povredu i tu iskorištavam taj neki odmor i rehabilitaciju za bolje sportske rezultate. Najbolji rezultat u Tokiju u utrci 110 metara s preponama postigao je Jamajčanin Hansel Parchment, a sutra će na Mladosti trčati memorialnu utrku Boris Hanžeković. I am also looking forward to the rematch. I don't think I was my best self in Zurich, but now I'm feeling a lot better and it's very warm here. And I think the fans will be, you know, pushing us as well. Levy will be here as well, so it should be a really awesome competition and we can, you know, look forward to just having fun. Zanimljivo će biti i u utrci na 100 metara, čiji je rekord još 2011. godine postavio Usain Bolt. Hoće li rekord možda sutra biti srušen? I think the record is 985 here. I think that with the times that me, Trey, even Marvin have all been running, yeah, I think that it definitely could be in jeopardy for somebody to run fast. I'm looking forward to the meet. Spektakl na stadionu uz Savu počinje u 17:20, a ulaznica još ima u prodaji.